YouTube. Gospodine Bauk, plaši li se vlada da neće do lipnja zatvoriti pregovore s Europskom unijom, pa zato odgađa da objavi dakle, datum izbora kojim bi umirila prosvjednike i da nekako spustila loptu? Već se stvara ta jedan, polako izlaze u javnost priče, baloni o tome da se može dogoditi, da se to ne dogodi do 6. mjeseca, ali da to nije ništa strašno i tako dalje i tako dalje. Ja bi se ipak, sam bio tražio riječ, dotaknuo legitimiteta pa čak i legaliteta. Dobro. Dakle, onog trena kada je dakle, državno odvjetništvo uputilo zahtjev za pritvaranje Ive Sanadera zbog financiranja stranke iz crnih fondova preko javnih poduzeća, onda je legitimitet ove vlade u potpunosti nestao, jer je bilo vrlo izgledno da je ona dobila izbore temeljem kampanje koja se financirala iz crnih fondova u najvećem dijelu. I bila je vrlo personalizirana. Bila je vrlo personalizirana i osim toga nevladine udruge su to odmah nakon izbora rekle. Dakle, da je dvostruko više novaca potrošeno prema onome što su pratili nego što je bilo prijavljeno. A temeljem, tu ima pravnika, ja se neću upuštati u pravna tumačenja, ali temeljem zakona o odgovornosti pravnih osoba za ono što počinju njihovi čelni ljudi, može HDZ-u bi se trebalo oduzeti u svakom slučaju novci koji su došli, koji su utrošeni u kampanju, a vjerovatno i ono što je posljedica toga, to je vlast. I zato bi se moglo govoriti o legalitetu, ali kako su nam izbori ove godine, mislim da bi nas daleko odvela ta priča i da je zbog toga i nezadovoljstvo građana toliko veliko i to svi vide. Također, što se tiče taktiziranja vlade, da li će biti izbori prije, poslije i tako da, oni će biti kada vlada izgubi većinu u parlamentu. A kada će vlada izgubiti većinu u parlamentu, ovisi o HDZ-u, prvenstveno o njima, ali i o njihovim koalicijskim partnerima. Naročito o HSS-u. Pa i o drugima. Dakle, vlada ima u ovom trenutku 82 zastupnika, ukoliko izgubi potporu 6 zastupnika, ona neće imati većinu za donošenje i izglasavanje zakona, neće moći normalno funkcionirati, ali već sad nema političku snagu za bilo koji ozbiljniji projekt u Hrvatskoj. Dakle, ona se uopće ne usuđuje više ništa napraviti, uključujući i tehničke izmjene izbornog zakona za koje je istekao rok prije nekoliko dana. I danas imamo jednu situaciju da Ustavni sud raspravlja o Ustavnom zakonu o pravima manjina, da se raspravlja o izbornim jedinicama, pa još najbolje da imamo izbore koji će biti pravno upitni. Onda bi to kaos u državi bio u potpunosti i mislim da ipak bi trebalo malo više odgovornosti da se ovaj jedan period do izbora da se prebrodi na jedan normalan način kao u svim demokratskim državama. Neka prosvjednici prosvjeduju u skladu sa zakonom, neka policija postupa u skladu sa zakonom, neka se političari ponašaju u skladu sa očekivanjima građana. Kolega Bauk, moram malo kao, ne kao znanstvenik, nego malo stariji čovjek sa nekim političkim iskustvom reći da je to prilično naivno. A i za vas, kolega Klariću, da nije zabranjen dolazak na Markov trg, a to još nije slučajno, doći će vam građani ispred sabornice, pa će onda i vas jedne i druge tjerati sabor. Onda nećete pitati što je razlika među legaliteta i legitimiteta, prema tome mislim da jedni i drugi krivo procjenjujete. Reći ću vama što se tiče opozicije. Po mom sudu, vi ste odlučivši da inzistirate na tome da se na bilo koji način vezujete za ove demonstracije, a vjerojatno zbog straha da vas HDZ ne napadne da dižete pobunu, zapravo doveli svoju poziciju u pitanje. I to je ono što se kaže, da će se dogoditi na ovim izborima, da će građani, ako se ovo nastavi, još mjesec, dva ili tri još, da će zapravo doista dati jednaku ocjenu i opoziciji i poziciji. I onda se može dogoditi ovo što je rekao kolega, nemojte reći neće. Niko to nije mislio ni u Njemačkoj mjesec dana prije, znate. Prema tome, po mom sudu, vaša procjena da se tako ponašate će vam dosta štetiti. Jer nitko vama ne brani, čak ni kao stranci, da se može svoje stranačke prijatelje, simpatizere, animirati da oni iziđu na ulice. Prema tome, vi ste tu u tom strahu napravili. A kolega Klarić, ovo vam je sad rekao kolega Kukoč. Te priče, kad imate ovo na ulici, dakle, ovdje više nije u igri ni sociologija, ni politologija, nego socijalna psihologija. Pa bi trebalo čitati neke stvari iz toga. Kad počne masovno ponašanje, onda to
Nema logike o kojoj vi govorite. Nema pameti. I vi samo čekajte kraj izbora. Znači, jedni drugi. Može se dogoditi zlo kad su ljudi na ulici bez obzira. Ma naravno, pa mislim, to je indikator nenormalne situacije. Nema priče. To što su oni na ulicama, to je ovo. Dakle, nema legitimiteta vlasti. Dakle, građani smatraju da vlast naprosto izgubila svojim lošim vladanjem, a ja sam upozoravao ono što sam rekao, na nemoralnost vlasti prije svega. I to je odgovor na ovo pitanje zašto ti ljudi. Ljudi su različitih uvjerenja. To je problem. Dakle, nije išla jedna orijentirana skupina ideološki profilirana. Ljudi različitih usmjerenja reagiraju zato što smatraju da ta vlast nije dobra. E sad, ako neko iz toga ne izvlači zaključka, to neka se... Ovako, ja se tu moram malo ipak referirati na ovo. Na prvi pogled ovo sve skupa stoji što je rekao profesor Malenica, dopunjeno sa ovim što je rekao profesor Kukoč. Zaista je to tako. Kad gledate jel nekakve prosvjednike koji imaju svoje zahtjeve, koji prosvjeduju, koji traže neka svoja prava i tako dalje, i onda se recimo nas koji djelujemo kroz nekakve institucije političkog sustava proziva zašto mi nismo se pridružili tome. Pa ja mislim da se mi nismo pridružili tome iz jednog prostog razloga, jer mi nismo Egipat. Znači, da smo mi Egipat ili Libija, možda bismo se mi pridružili i onda bismo radili ovo što bismo radili. Međutim, mi smo jedno ipak demokratsko društvo koje ima svojih manjkavosti u svim sferama, od nas u politici, od demokracije unutar stranaka, od slobode tiska ovakve i onakve, pritiska na novinare ovakve i onakve, ali ipak smo načelno demokratsko društvo, ipak različita sredstva komunikacije od interneta, televizije, različiti tiskovnih medija dolaze do opiru do ljudi i ništa se praktički ne može sakriti. I ja osobno bi volio da su ovi prosvjednici malo artikuliraniji u svojim stavovima, jer oni znaju protiv čega su, a u stvari niko od njih se ne može dogovoriti zašto su. Međutim, to nije važno, svako ima pravo da prosvjeduje. Što je bit demokracije? Bit demokracije da se politički sukob, a uvijek govorimo o političkom sukobu između onih koji su na vlasti i onih koji su u oporbi, da se on institucionalizira. Mi ne možemo institucionalizirati politički sukob na način da dovodimo ljude na ulicu. Mislim da to nije bit političke borbe. Bit političke borbe je da svi mi imamo svoje različite ideje, kolega Bauk u SDP-u, ja u HDZ-u, da ih izlažemo pred građane, dođu izbori, godine, ljudi odluče i dobije se mogućnost. Ali sama institucija, kako bi je nazvao prosvjeda, mada ona nije institucionalizirana, je po meni jedan dobar korektiv vlasti. Izvrsna korektiv vlasti na koji mi možda nismo navikli, pa nam je to čudno. Dakle, ja sam vidio po cijeloj Europi prosvjede, ništa se ne događa, ali ljudi prisiljavaju vlast. Čak i ovo neugodno odlaženje pred kuće, jeli, jedan način pritiska. Kad malo pričaš s ljudima, zašto ste išli pred kuće? U Grčkoj je to puno žešće. Oni nas, naravno da ne treba priziva Grčku, ali događa se. Da ćemo nekima ići, jer na Markov trg ne možemo. Onda ne, pa slažem se s vama, apsolutno da je to nisu tako. Nisu prosvjedi sami po sebi loši. A ja mislim, gospodine Malenica, da ih nijedna stranka nije trebala prisvojiti, jer ovako su oni u moralnom smislu barem čisti. Mada su kaotični, nesređeni. Ali ja primjerice kao građanin išao bi na ovakav prosvjed. Ali ne bi išao ni na SDP-u ni na HDZ-u. Niti bilo koje druge stranke. Mogu se složiti, ja sam reagirao baš na ovo, kolega Bauka, goreći iz pozicije SDP-a i opozicije stranaka. Jer objektivno im to može štetiti. Da. Jer će biti definirana na jednak način kao potuđena politička elita koja se odvojila od naroda i to će se... A gospodine Kukoč, jesu li ovi prosvjedi u Zagrebu i ostatku Hrvatske preslik jasne revolucije? Naime, sve je počelo tako da je mladost pratila ono što se dešava u arapskim zemljama, preko društvenih mreža su se organizirali, međutim, a onda kad su izašli na ulice, mnogi su pisali, pa sad čemu to, tamo je diktatura, tamo su režimi koji su na vlasti 20-30 godina, jedno tako i se moglo mijenjati. S druge strane, ovdje postoji izbor, još smo u izbornoj godini, ne u predizbornom vremenu, nego u izbornoj godini. Pa mislim da neka daleka veza postoji u smislu možda inspiracije. Ipak mi živimo u globaliziranom svijetu. Ti prosvjedi koji su se proširili po istočnom Mediteranu, po ovom mediteranskom dijelu arapskog svijeta, su nama preko TV ekrana nazočni, tu pred očima su nam, i to je vjerojatno potaklo neke ljude da organiziraju te
Facebook demokracija, odatle sve krenulo u ove prve. Međutim, ipak je tu u biti drugčija, sasvim drugčija situacija. I tu želim isto tako se osvrnuti na ovo što je kolega Klarić kazao. Naime, vi kažete, mi ne prosvjedujemo. Mislim, to je potpuno, je li, možda u duhu ovih arapskih, libijskih prosvjeda, ali je to potpuno neshvatljivo i neprimjereno za situaciju u Hrvatskoj, koja je ipak jedna evropska demokratska zemlja. U totalitarnim režimima vladajuća stranka organizira prosvjednike koji idu onda, kao što je pokušeno bilo u Egiptu, pa u Libiji, koji idu od svog diktatora. Tako zvani antiprosvjedi. Da, antiprosvjedi. To je nezamislivo u evropskim demokratskim zemljama. Nije. Dakle, uopće vaše promišljanje mi je tu čudno, jer to nije ni pitanje bilo postavljeno. Pitanje je bilo postavljeno zašto opozicija ne sudjeluje u prosvjedu. A ne, ja to nisam ni rekao. Mi nismo htjeli, jer poštujemo instituciju, mi nismo htjeli ići u prosvjede. Mislim, to je uopće neshvatljivo i nedopustivo da bi vladajuća stranka, to je bilo skandalozno, da vladajuća stranka poput Gaddafija organizira protiv prosvjeda. Gospodin Klarić, ja bih želio, nisam završio. Nemojte mi stavljati u usta nešto što nisam rekao. Ja nisam rekao da smo mi organizirali prosvjede, nego da mi nismo Egipat i Libija, pa da bi se na taj način putem prosvjeda trebala rušiti vlada. I vi ste tu stajališta da bi putem prosvjeda trebalo rušiti vladu, i ja se s vama tu ne slažem. Postoje izbori, predizborna je godina, molim lijepo, ljudi će izaći na izbore. Ako ne budu zadovoljni sa rezultatima rada HDZ-ove vlade, oni će to izraziti na demokratski na izborima. HDZ će kao i 2000. godine poštivati volju naroda, bit ćemo konstruktivna oporba i riješena stvar. Prema tome, ne mislim i ne držim da su nam jednostavno prosvjedi, valjanje ulice, nešto što nam je potrebno, posebno sad kad smo praktični. Ja mislim da mi nismo... Mogu ja završiti? Prekinuli, pa ipak bi ja završio. Ne radi se o tome, vi ste, a uopće niste bili u tom smislu apostrofirani, bio je apostrofiran kolega Bauk kao predstavnik opozicije, zašto stranke ne sudjeluju. Vi ste onda rekli zašto vi ne sudjelujete, ja sam to. Naime, uopće to objašnjenje nije ni potrebno, baš zbog toga što mi nismo u situaciji jedne Libije, jednog arapskog svijeta, što smo ipak jedna evropska zemlja. Na to je išla moja reakcija. Međutim, ja mislim da su prosvjedi legitimni u jednom evropskom smislu. Ma ne, normalno je ne prosvjedovati. Apsolutno. 20 jest. Godina zemlja bez prosvjeda nije normalno. To je jedan demokratski deficit. Da završim, jer još nisam rekao svoju poantu. Demokratski deficit je da nismo imali prosvjeda, i ono što je Svoboda rekao da je to samo dokaze Hrvatska demokratska zemlja. Dakle, to je jedna sasvim normalna stvar da se prosvjeduje. Međutim, apropo opozicije, ja bih želio reći, to je ona poanta koju ne mogu izreći. Apropo opozicije, mislim da nije uopće pitanje legitimnosti opozicijske stranke da li će se pridružiti prosvjedima ili ih organizirati ili ne, da tu ne treba biti straha. Na koncu konca sjetimo se da je velike prosvjede organizirao kao lider opozicije Sanader u Splitu. Svi smo mi Mirko Norac. On se pridružio, sjetimo se, nije organizirao. Da, ali je stao na čelo. Stao je na čelo. Tamo sam htio reći da nisu, dakle, ovo prvi prosvjedi, da je bilo i masovni, i studenti su prosvjedi. 96. godine također sudjelovao na prosvjedu u Zagrebu za Radio 101, to je još bilo, dakle, to doba... To je bilo još i prije za vrijeme Tuđmana. Vidite šta su ona pravila. Međutim, problem je sa opozicijom. Se pridružila, ali nije organizirala. Problem je s opozicijom, problem je sa SDP-om. Ovo što je rekao i kolega Šaraca, to je da oni ne bi bili dobrodošli. Dakle, demonstranti detektiraju i manjkavosti opozicije. I to je kolega Maranica isto govorio, ja se tu apsolutno slažem. Dakle, mislim da opozicija se nije dobro postavila u ovoj. I kad govorim opozicija, mislim prije svega na ovu najjaču opozicijsku stranku koja je u situaciji, vjerojatno, je favorit na sljedećim izborima.
A mislim da se nedovoljno dobro i da bi morala promijeniti i strategiju i taktiku u ovoj situaciji, da bi morala, jer se može dogoditi upravo onaj scenarij koji sam spomenuo prije. To ćemo pitati novinara, šta misli o tom scenariju. Dakle, je li moguće da velike stranke na ovim izborima devalviraju na način da se dakle pojave neke nove političke snage? Evo, Sačić najavljuje novu stranku. Uniformi. simbolički ovako ili onako, ali javljaju se nekakve nove političke ideje. Pred svake izbore imamo nove stranke, nove lidere koji prođu ili ne prođu na izborima. Najveći uspjeh od tih novih je ostvario 2005. na predsjedničkim izborima Boris Mikšić u prvom krugu. I tad smo imali prosvjed. Da. Ali evo šta je, zanimljivo je vidjeti u ovim prosvjedima, dakle, koji zaključili smo da nisu potpuno artikulirani. Nema jednog političara u Hrvatskoj, nema jedne osobe u Hrvatskoj koja bi izašla pred te ljude i rekla: evo ljudi, ja ću biti vaš lider, mojih 10 ljudi, glasajte za mene na tim izborima. Nema ih. Na jedan način možda tu možemo vidjeti odgovor ovaj malo škivavanja SDP-a od prosvjeda ili naravno HDZ-a jer su upućeni kontra njih, ali zaista me to začudilo. Ja sam se nadao da će to neko biti ko će iskoristiti taj val nezadovoljstva i reći: evo, ja sa mojim ljudima nudim vam, ljudi, moji Hrvati, kvalitetan program, izvuču vas iz krize. Napravit ću nešto, nema ga. I to mi je vrlo, mogu vam reći, to me ne ispunja zadovoljstvo. Jer čujem i ovu stranu, na izborima doći SDP, šta će biti bolje? Hoće oni bacati pare iz aviona? Ne vjerujem da hoće. Dakle, i nastavit će se jedno teško i užasno razdoblje za hrvatsku politiku, za ono ko dođe na vlast. Ali gospodine Baut, kogod došao na vlast neće moći vladati po modelu koji je dogorio. Slažete li se? Ja bih htio nešto... Dakle, nema više manevarskog prostora, ni za duživanje, ni za socijalu, ni krađe. Ovakvim modelom vlasti SDP nije nikad ni vladao kao što je bio HDZ od 2003. do 2004. Dobro, ali barem što se tiče socijalnih davanja, i vi ste bili izdašni kroz 4 godine, dakle... Malo. Mi smo napravili nešto manje, dakle, ali nije to onaj kapitalizam koji smo spominjali ovdje. Jedna od većih pogrešaka SDP-ove vlade je bilo smanjenje rodilnih naknada, na čemu je gospođa Kosor napravila političku karijeru u opoziciji. Ali ja bih htio reći nešto drugo. Dakle, toliko je široka fronta nezadovoljstva vladom u ovom trenutku, 80%, da jednostavno ne postoji političke snage u Hrvatskoj koja može objektivno dobiti 80%, da ti 80% njih podržavaju. SDP sa koalicijskim partnerima računa na otprilike između 40-50% glasova kako gdje. To su dakle ljudi koji će podržati naš program ili kojima je naš program blizak. Naravno da ne možemo podržati onaj dio prosvjeda koji govori o nacionalizaciji banaka, ne u Europsku uniju, nasilno ponašanje, čak i nasilni ovaj dolazak na Markov trg, bez obzira što za vrijeme naše vlade je bio prosvjed branitelja na Markovom trgu, mislim da je bilo 10.000 ljudi. Mi nismo donijeli taj zakon. Taj zakon je 2004. Kako su iskustva naših susjeda? Može li se dakle u Sloveniji pred zgradom vlade prosvjedovati, u Rimu, u Beču? Pa jedan je problem, samo ako mogu kazati. Problem je s Markovim trgom i čak i jedan, ja ne branim sad policiju niti vlast. To je jedna od rijetkih parlamenata i vlada u kojoj se može ući s ulice. Dakle, ona nema nikakvu zaštitu, nikakav ogradni zid. To je vrlo neobično vidjeti. Ti imaš u Pragu ili bilo gdje predsjednik. Zato smo donijeli zakon, što sam rekao da se plaši da neko... I to je čovjek sa sigurnosnih razloga neobično. Ali od 2000 do 2003. A simbolika je strašna. Od 2000 do 2003. pa i prije bilo je prosvjeda na Markovom trgu. Bilo je čak situacija u zemlji bila malo zapaljiva zbog emocionalnih razloga. Dakle, govorilo se o suradnji s Haškim sudom. Splitska riva je bila, dakle, bile su ono pjesme Poješčeva crne vrane, prema tome nije to daleko tako da se ne... Pa vidite da nije bilo problema. Policajci su, 10 policajaca je stalno bilo na Markovom trgu ispred vlade, ponekad su znali baciti koje jaje na neki automobil na zgradu i to se toleriralo od strane Ivice Račana, od strane SDP-a. Zašto Sanader nije dopustio, a nakon toga Jadranka Kosor nastavila? To se sad vidi. A ne bih rekao da su oni bili toliko dalekovidni u tome. Jednostavno u tom jednom polufaraonskom načinu vladanja ošto nije bilo moguće da bi ispred zgrade baš neko prosvjedovao. Što se tiče ponašanja opozicije prema dakle prosvjednicima, najprije moram reći, dakle, ja vidim nekoliko dobrih stvari ovih prosvjeda, to je da oni značajno utječu na ponašanje političara, posebno vladajućih u zadnje vrijeme. Počeli su voditi računa o tome, malo su se korigirali u svojim odlukama, već na neki način unaprijed računaju reakcije. Osluhu ono što im javnost poručuje. A dakle, osim nema toga, prosvjedicu od nema početnog... Nema više nasilja. Kad su pohapsili ove koji su prvi put došli, što je u redu. Dakle, od jednog najprije bio cilj doći na Markov trg i tražiti izbore. Pa onda je drugi prosvjed
onu subotu bio dakle nasilje. Međutim, od onda je organizator prosvjeda počeo prijavljivati prosvjede, što nije radio na početku. Dobio je zabranu kretanja po trgu Bana Jelačića i Markovom trgu, pa onda poštivajući tu zabranu imamo rute. Skrenulo se u šetnju. A onda se počelo ići pred institucije. Prvi put je bilo zapaljenje dvije stranačke zastave i Europske unije. Međutim, od onda svjedočimo jednom mirnijem i kulturnijem, da tako nazovem, iskazivanju nezadovoljstva. I niti jedna institucija više nije pošteđena, uključujući i Vrhovni sud. Do Ustavnog suda ne mogu doći jer je na Markovom trgu. Državno odvjetništvo, USKOK, televizija, mediji, EPH. Prema tome, svi su zaslužili da dobiju neku packu. Pa onda vjerovatno, ali zaslužili vjerovatno su, i SDP. Mi, i taj isti narod to mi je simbolički koji 20 godina se nije vjerovatno. Dakle, međutim, naravno, ja, ako je ta packa koju je zaslužio SDP na nekoj razini 1, onda su neki zaslužili barem 10 puta veću. Prema tome, jer ni mi nismo savršeni, ali smo u svakom slučaju manje odgovorni za puno manje, beskonačno manje puta odgovorni za stanje. Prema tome, ja to gledam više kao nekakvu preventivnu packu nego kao nešto što oni misle da smo mi u ovom trenutku krivi. Osim onog dijela što je SDP vladao preko Milana Bandića u gradu Zagrebu, ali ja sam to rekao u središnjoj informativnoj emisiji, da zbog tu cijenu mi moramo platiti. Ali da je Bandić kod nas bio izuzetak, kada je ponašanje, kako se Nader ponašao na razini države u HDZ-u bilo pravilo. Pa ne bi sa vrlo rijetkim iznimkama. Nije samo u tome. Gospodin Klarić pa gospodin Malenica. Ja samo komentirao da se ne bih složio s ovim zadnjim. Jer imamo itekako SDP-ovih političara koji imaju itekakvih repova. A neki su i danas vrlo aktivni. Koji? Nije bitno. Ja bih, vezano za ovu prijašnju diskusiju, malo se... Dakle, je li moguće da male stranke sada profitiraju i da ugrabe dio političkog kolača? Pitanje ocjene stupnja demokracije u hrvatskom društvu. Izrazito pozitivna ocjena koji kolega, dobro, ne izrazito, ali recimo pozitivna ocjena kolega Klari, ja mislim da je problematično. Mi smo, po mom sudu, o tome se već ispisao jedan tekst, mi smo bili sad zadnjih 7-8 godina u jednoj situaciji da se ono što je Diverges Fremenu rekao za političku scenu Francuske, močvara. Dakle, sve je funkcioniralo jako dobro, ali u suštini pacificirali ste i to sa novcem ekstremnu desnicu, sjećate su one igre sa HSP-om prije izbora. Odlazak dvojice ljudi, plaćanje pjevača, tako dalje. Prema tome, ja smatram da naša demokracija nije toliko dobro razvijena i da je ovo indikator i upozorenje da se ne samo zavaramo. Nisu samo institucije, funkcioniranje institucije. I tog se ja bojim. Vi ste imate jednu situaciju pozicije zastupnika manjina. To je jedno pitanje o kojem se mora obavezno raspraviti. Pa i to je teži klijenteliza. Čekajmo, pa mislim, ali to je... To je tek trgovina. Nije bitna stvar u Rumunjskoj da imate 20 zastupnika u parlamentu od 500 ljudi. Oni su marginalni, oni su ovdje odlučivali vladu. Da, kroje svaku vladu. Druga stvar, i tu spomenuli se gospodina Dženera. Ne znam iz kojih razloga i kojim to očima kolega Dženero vidi našu situaciju. On je, ne znam gdje sam pročitao juče, on kaže, HDZ je postao demokršćanska stranka evropskog tipa. Po čemu? Po nekoliko izjava gospodina Sanadera na početku mandata. Dobro, po svom programu moguće. Je li Marasović taj civilizirani HDZ? Je li niz drugih Đakić koji su vaši članovi? Prema, ne mogu se zavaravati. Niti je HDZ se reformirao na pravi način i to je problem pred kojim se nalazite vi mlađi unutar stranke, ako mogu napraviti jednu sugestiju. Ali govoriti da je HDZ, on je funkcionirao na nivou rukovodstva 15 ljudi, a kad je bio Sanader, on je radio što je htio. Ali činjenica da je društvo zrelije, ako ima ove prosvjede, dakle, je, ne možemo više optuživati narod da je pasivan, da je nezainteresiran, da mlade nije... Jer on sam vidi da nešto nije u redu. To je dobro. Da, dobro, ako ja mogu na te stvari to... Na te stvari smo dakle mi upozoravali u kampanji i 2007. godine. Sjetite se, bio je gospodarski rast, vratio se dug umirovljenicima, bilo je još neki prodane su dionice INA i HT-a. Vlast koja je išla u te izbore imala je veliki vjetar u leđa, bez obzira što neki kažu da su to bili dobijeni izbori za nas, da smo mi tu trebali prošetati. Ali objektivni pokazatelji nisu bili takvi. Najveća prigovor SDP-a bio je najveći prigovor SDP-a bio na način vladanja, koji smo govorili upravo ovo što se sada
nismo znali da je tako loše, ali smo pretpostavljali, očito nije bilo sazrelo vrijeme da narod to vidi, valjda će sada vidjeti. Mi smo te izbore unatoč takvim stvarima izgubili za 2%, nije puno. Gospodine Kukoć, zašto i prosvjedi s odgodom? Ja bih se složio tu sa profesorom Malenicom da je zapravo trebalo do ovakvih prosvjeda doći odmah nakon što je Sanader pobjegao s vlasti i nakon što je DORH počeo otvarati ove korupcijske afere. Međutim, ne. Kada je pravosuđe napravilo svoje, kad su krupne ribe završile u zatvoru, kad se sve činilo dakle, da država konačno počinje funkcionirati, da bez obzira na stranačku pripadnost ruka pravde dohvaća i ove i one, prosvjedi. Da, pa prosvjedi nisu odmah krenuli nakon odlaska Sanadera. Naime, onda su se u političkom smislu reći stvari odvijali u dobrom smjeru. Dakle, zasluženo je smijenjen, odnosno otišao s vlasti Sanader, počeli su se procesuirati njemu bliski ljudi, na kraju i oni, tako dalje. Dakle, ne bih ja s tim to povezao. Međutim, akumulirano nezadovoljstvo je dovelo do prosvjeda i to nezadovoljstvo ne samo vladajućom strankom, jer činjenica, ja mislim da bi vas trebalo u SDP-u zabrinuti da prosvjednici pale osim HDZ-ove i SDP-ovu zastavu, kao jedan simbolički gest, jer čini mi se da u prosvjedima prevladava jedan stav koji smatram ja jako opasnim i zato je i moja prva intervencija bila o opasnosti sumraka hrvatske demokracije koja se tek i počela razvijati. Dakle, činjenica da prosvjednici smatraju, da mnogi smatraju da su sve stranke iste, da su sve stranke loše, baca posebnu odgovornost na glavnu oporbenu stranku koja bi trebala na idućim izborima dobiti vlast, biti alternativa. Mislim da nije dovoljno samo priznati, pa i mi smo radili neke greške, mislim da je tu riječ o strukturalnim problemima. A mislite li da se može nastaviti po ovom modelu, dakle, pa ne koji može je se nastaviti, u tome i jest problem. Bez obzira od koga došao. Da se ne može nastaviti, i da bi prije svega kasu trebalo promijeniti izborni sustav, da bi trebalo ono čime su građani jako nezadovoljni, a to je vlast partitokracije. Dakle, da čelnik stranke sastavlja listu od poslušnika, a ne od kreativnih, ne od sposobnih ljudi. Dakle, trebalo bi promijeniti izborni sustav u smislu da liste budu preferabilne na način da glasači mogu izabrati, kao što je u Njemačkoj. U Njemačkoj izbornom sustavu da glasači mogu izabrati da li će glasovati, na primjer, ako je odlučio da glasuje bilo za HDZ ili za SDP, da li će glasovati za prvog ili desetog na listi. To imamo na lokalnim izborima situaciju, dakle, jest, da glasamo neposredno za ljuda, jer znate što se, da, naravno, međutim, što se može dogoditi, ne u tom smislu. Ista je stan lokal, stranačke liste, da, ali sa mogućnostima da glasači preferiraju koji će ljudi, dakle, da se stranačke liste ne sastavljaju prema odlukama lidera i da se razvija se jedan partitokratski duh, jedan birokratski duh i zbog toga ljudi doživljavaju sve stranke jednako. I mislim da je tu odgovornost SDP-a da poradi najprije na tome, na toj promjeni, da se približi narodu uopće, da se ova iduća, bez obzira koja će garnitura pobijediti, da se, jer inače možemo doći do situacije koja je se dogodila u Italiji pred nekih 10 godina kada su sve stranke propale. Talijansko društvo je funkcioniralo, to je ipak tradicija, to je jedno društvo koje jako dobro ima odvojeno gospodarsko-socijalnu scenu od političke scene. Dakle, ono što se u teoriji naziva razlika između društva i države u Italiji jako dobro funkcionira. U Hrvatskoj ne, ja mislim da bi to bilo, katastrofalno. Katastrofalno da se u Hrvatskoj dogodi sumrak cijelog političkog sustava. Sumnjam kako bi to društvo preživilo. To je iluzija je vjerovati da bi isto bilo kao u Italiji, kao što je iluzija vjerovati da Hrvatska može izvan Evropske unije zato što može Švicarska ili Norveška. Da, to su velike razlike. Ja bi, što se tiče izbornog sustava za
za preferencijalni izborni sustav, mislim da on pogoduje u stvari političarima koji su poznatiji, da bi mlađi političari teže došli tako do izražaja nego da ih, da dobiju povjerenje stranačkog vodstva pa da ih stavi na listu. Mogu svjedočiti vjerovatno u svom primjeru, ali u drugih političara mlađih u SDP-u koji su, budimo otvoreni, došli na listu za Sabor zato što su imali povjerenje predsjednika stranke. On da nije tako sastavljao listu, možda bi dobio manje glasova. Što se tiče priče o poslušnicima. Kako je Milanović došao za predsjednika? Pa da, ali je bio mlad. Ali ga izabralo ga je stranačko tijelo među četiri kandidata. Nije one poznatije, starije i tako dalje, nego izabralo njega kao mladog. Ali da on ide kao anonimac da ide na izbore, to je druga stvar. Da je bilo još troj ili četvero mlađih nepoznatih, glasovi bi se rasuli. Tako je to moguće i na izborima. Kad bude, imate listu od 14, prolazi 4, 4 poznata, 10 nepoznatih, ne može niko se toliko, ako je nepoznat, ako nema medijsku scenu, ne može jednostavno na toliko velikom broju ljudi doći da bude poznat, da bude izabran. Nešto bi drugo rekao, mi tu vrstu ipak nadoknađujemo unutar stranačkom demokracijom. Ja znam da smo mi u Splitu između ostalog zabavljali političku scenu unutar stranačkim izborima, ali bolje i to nego ništa da... Ali niste promijenili 25 godina. Dobro, ali su bili unutar stranački izbori, bolje i to nego da dođe neko iz Zagreba i nametne predsjednika, pa dođe drugi put nametne drugog, pa dođe drugi put nametne trećog, dok onda ne kaže ja idem, sad će me zamjenjivati netko. To se mora priznati. Prema ipak, da je bolje da je jednak čovjek 25 godina predsjednik. Pa to, ali, to je sad druga stvar. Ja govorim ovom načelno. Da je to ipak gledano demokracija, ali nije dovoljno. Poznatih starih faca, pa, i to je veliki problem. Ali, a vi mislite da mladi nemaju šanse. Čini mi se da je obratno. Da upravo zato se stranačko vodstvo boji toga da ne bi mladi sisli stari. Od 56 zastupnika SDP 54 je sada. Jer su dva otišla, Pančić i Vinković, također i prije su bili unutar stranačka opozicija pa su došli na listu. Od 54 zastupnika, 19 je starih zastupnika. Dakle, 37 je novih zastupnika SDP, od tih 37 recimo da je stranačko vodstvo sa 25 pogodilo, sa 12 nije, ili? I HDZ ali je što to ne mora ništa znači. Ljudi izaberu, nije u tome, stvar. Da, da li će stranačko vodstvo birati mlade ili stare? Bitno je da ih ne bira stranačko vodstvo, nego biračko tijelo. To je ono što biračko tijelo. Mislim da je tu moguće pronaći jedan... Da participira u demokraciji, da ne bude samo pasivni, jer je onaj koji će zaokružiti stranku. Nego da bira ljude iz te stranke. Dobro, dakle takav izborni zakon je u Bosni i Hercegovini, na primjer. I ja tu vidim jednu opasnost da u stvari prolaze političari koji su onako malo cirkusantski raspoloženi. Više radu show. Otprilike. Dakle, ja mogu reći, dakle, najveću medijsku pozornost dobijem dosjetkama. To mi nije baš drago. Ali ovoga, to tako trenutno funkcionira. Meni to uopće nije drago, ali veću pozornost dobiju Dinko Burić, dobiju još neki političari koji u stvari isključivo na tom načinu funkcioniraju. I oni Burić je dobar, gledamo čisto ovako, vrlo, sigurno, pa mislim. Pa što njemu fali? U kritici, ja se što se tiče njegove, sadržaja, nego načina, što se tiče njegove kritike mogu ponekad i nasmijati i tako dalje, ali činjenica evo isto tako... Evo da čujemo što gospodin Klarić misli o Buriću. Pa, to bi nema strašni kolega, nema za... Gospodinu Buriću nema neko posebno mišljenje, ga osobno i ne poznam. Svako ima pravo... Aj ne sluša ga očito. Ali prilično su cirkusanski nastup. Svako ima pravo na neki svoj politički stav i izričaj, pa i gospodin Burić. Ja bih ovdje iskoristio prigodu pa da kažem i da se nadoveže na ono što ste vi kazali. Mi ulazimo u jedno posve novo razdoblje kada oni koji dođu na vlast, jeli, morat će posve na jedan drugačiji način promišljati budući razvoj Hrvatske, a taj budući razvoj Hrvatske neće se moći bazirati niti na nekakvom državnom poduzetništvu, niti na državnom intervencionizmu. Ja, više fige u džep. Morat će I morat će se igrati otvorenih karata i jednostavno mislim da tek u budućnosti će se vidjeti ko ima kakve programe i koliko su ti programi kvalitetni i mogu zadovoljiti očekivanja građana. Kolega Šarac, neka tvoja bude zadnja. Naime, ako dođe do smjene vlasti, očekuje nas grčki scenarij. Naime, bez obzira dakle tko bio novi premijer, treba će izaći pred narod, kazati da se ne može više ovako kako išlo. Dakle, imamo veliki broj
lažnih mirovina koje se isplaćuju, subvencije koje se... Pa zašto to ne napravi? Koje namjenski se... Nemojte se boje. To može napraviti, dakle, to može napraviti premijerka i sada, ako ona toga svjesna. Mi o tome govorimo ko da je to... Ali svak ne odustala od toga, ne priznata odustala. Svak se prije izbora boji, dakle, tih reformi... Pa mislim da će nama, da će nama i kriza i ova naša kriza i prosvjedi donijeti... Proćemo jedan purgatori, čini se, no čistivište, moramo ga proći, valjda, ako imamo i malo trunke pameti, da shvatimo da se državno upravlja drugačije, da su u nju uključeni svi od najmlađih slojeva, najslabije karade, najjače. Dakle, ako taj premijer bude iskren, pošten, mislim da neće biti problema, naravno da ćeš provati. Ako ti neko na lijep način kaže, da, proći ćemo kroz jedno teško razdoblje, ali ćemo se oporaviti. Ja imam projekte koje ću ponuditi toj Europi, a neću čekat da mi padne novac neki izvreće. To je potpuno nerealno. Da, ja ću vas na neki način pokušati izvesti krize, ako ne, baš ću ja i moja vlada. Je to pošteno? Ili ne, ja ću stat na tvoja leđa pa ću te crpit, onda ću davati otkaze onima najnižima, a menadžmente neću dirat. Nema tu. Je moguće, tako je, cjelovit program koji je svih obuhvaća. Da, možda je to idealizam, ali nama treba idealizam jer smo se 20 godina očito zafrkavali. Je li moguće, dolazimo u razdoblje trajne nestabilnosti, naime, to je teorija koju iznio u intervju Globusu Ivan Jakovčić, pa je kazao sljedeće, dakle, mi ćemo morat rezat, a to znači stalno ljude na ulicama kao u Grčkoj, dok se, dakle, situacija ekonomski ne pročisti i dok počnemo živjeti u skladu sa svojom mogućnosti. Biće kako bude, dakle, činjenica da Hrvatska ne proizvodi ništa, niti čačkalice, to je nevjerojatna činjenica da mi uvozimo sve, ali jednostavno zaokret o neke politike, pa čak i približavanje Europi, jer ja ne mogu biti euroskeptik ako želim dobro svoje zemlje, mislim, to bi bilo suludo. Približavanje to Europi... U Europi ćemo... vlade koje provode reforme i restrikcije dobijaju podršku građana. Sad je u Estoniji pobijedio premijer koji je najveće restrikcije napravio... Ma da, oni su ekonomski puno jači od Hrvatske, znate, nemo... Kad je naravno Adam Briga... Nije Estonija jači od Hrvatske. Nije Estonija. Estonija, čitao sam to, dakle, tako reći, svi su snosili posljedice krize. To je ono što nas nedostajalo. Išlo se parcijalno. Prosvjetni radnici, pa onda ovi, pa onda oni. Ali ako mogu, još ima minutu, gdje ja vidim problem? Pazite, možda bi čak i moglo se prije izbora ili možda nakon izbora, ako se hoće zajednički djelovati, dakle, opraštajući HDZ-u neke stvari koje je radio do sad, jer činjenica jest, ako bi on išao sa scene ili se raspada, to će izvesti velike probleme. Dakle, da se pokuša napraviti možda čak i tehnička vlada sa jakom podrškom eksperata. I da onda ova potreba da se restrikcije neće biti pripisana niti SDP-u, niti HDZ-u. Nego će biti nekakav konsenzus svih člana društva i tu bi jedna osoba, dakle, možda Rohatinski, čisto simbolički, mogla biti onaj čovjek koji bi simbolizirao to. Makar ja imam, da se razumijemo, i primjedbe na Rohatinskog, ja nisam njegov veliki panegirik za njega, što se mene tiče, ali dobro, on ima određeni ugled i neke velike zasluge. To je jedna. Ova druga varijanta će biti na liniji tog što je Jakovčić rekao. Ako recimo izgube HDZ vlast, što bi bilo realno očekivati, ali nikad se ne zna kod nas, onda prijeti opasnost kako će se ponašati HDZ. Da li će imati petlje da kažu, HDZ, napravili smo velike nevolje, pustimo sad Kukuriku koaliciju ili tu vladu da naprave nešto. Ali oni će vjerojatno isto ići. Evo, ako odluka te nove vlade bude, ispitat ćemo reviziju mirovina od 2005. Ne sve, nego samo 2005. Vidjet ćemo reakcije HDZ-a i branitelja. Ali samo to da se napravi, nešto, ne ranije, nego samo to. Mi tu nešto, dakle, zaboravljamo. Dakle, ako se stranka opozicije ponaša destruktivno, onda bi u svakoj normalnoj zemlji koja je teška, građani bi je trebali kazniti. I onda bi oni skužili da im se ne isplati ponašati destruktivno, jer će pasti još manje. Ako pak građani nagrađuju to destruktivno ponašanje, onda su zaslužili da sljedeći put dobiju takvu vladu, pa neka ih ona izvede iz krize. Ja tu, dakle, tu ipak demokracija prije svega. Dakle, za novu vladu pričekajmo izbore. Bili su to još jedni razgovori, prigovori. Čuli smo zanimljivih ideja, kao što je ova profesora Malenice o tehničkoj vladi, ali ova vlada, dakle, ima još većinu u Saboru. A što će biti nakon ljeta, jer očekuju nas očito izbori u jesen po svojoj prilici, vidjet ćemo. Dakle, gledajte Kanal 5, čitajte Slobodnu Dalmaciju. Zbog. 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 Zbog.